Reprezentacija Makedonije prvoj utakmici odigrala 1993. naravno nakon raspada Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Utakmicu su igrali u gradu Kranju u Sloveniji protiv nogometne reprezentacije Slovenije dana 13. oktobra ili 13.10. kako god želite. Godinu kasnije, 1994. Makedonija je postala članica FIFA, UEFA i Balkanskog nogometnog saveza. To je savez koji u pravilu organizira turnire za mlađe igrače od 16 i 18 godina. S obzirom da ono sa Slovenijom bila prijateljska utakmica, sa službenim utakmicama reprezentacija Makedonije krenula je 1994. A prvi službeni turnir, natjecanje, ciklus, šta god, bilo je kvalifikacije za Euro 1996. U grupi su bili sa Armenijom, Belgijom, Ciprom, Danskom i Španjolskom. Tako je prva utakmica koja je službena bila protiv Danske. Rezultat je bio 1-1, igralo se u Skopju dana 7.9.1994. Reprezentacija Makedonije do sad je sudjelovala u 14 kvalifikacijskih turnira, 7 za Euro i 7 za svjetsko prvenstvo, a ove godine prvi puta su uspjeli proći na sam Euro. Ali to ne bi uspjeli bez jednog drugog turnira Lige nacija, gdje su u sezoni 2018 na 2019 u skupini sa Gibraltarom, Armenijom i Lihtenštajnom završili na prvom mjestu. Iako se na prvu čini nebitnim kad se gleda kontekst Eura, bitno je. Od tog prvog mjesta ušli su u dodatne kvalifikacije za Euro, takozvani baraž, u kojem su u polufinalu prvo rezultatom 2-1 porazili Kosovo, da bi 4 dana kasnije u finalu pogotkom Pandeva srušili Gruziju i tako se plasirali na europsko prvenstvo. Prvi turnir, prva završnica koju će oni igrati u povijesti. Reprezentacija Makedonije igra na jednom stadionu, na nacionalnom stadionu koji se zove National Arena Todor Proeski. Stadion je izgrađen godine 1947. a prema UEFA-inoj kategoriji ima 4 od 5 zvjezdica. Izvana izgleda dosta atraktivno, a sjedećih mjesta ima 33.460. Nalazi se u glavnom gradu Makedonije Skopju, a veličina terena je 105 metara puta 68 metara. Još jednom ponavljam, reprezentacija igra sve svoje domaće utakmice na njemu, a osim reprezentacije svoje domaće utakmice tu igraju i Vardar iz Skopja, i Plejster Bitola, i Rabotnički iz Skopja, a vlasnik stadiona je grad Skopje. Izborničko mjesto u Makedoniji pripada Igoru Angelovskom, 44-godišnjem treneru. On je rođen 2.6.1976. u glavnom gradu Makedonije Skopju. Makedoniju vodi od 16.10.2015. godine, a od tog razdoblja vodio je u 44 utakmice. Prije nego što je postao prvi trener, bio je godinu dana i pomoćni trener. Moramo istaknuti neke pojedince. Prije svega mladi Elmas, koji se nameće dobrim igrama, 21-godišnji član Napolija, koji polako ali sigurno postaje prvi izbor na toj poziciji u Napoliju. Definitivno čeka ga velika budućnost. Jedna velika nada makedonskog nogometa, pokazao je svoj talent i u ovim dodatnim kvalifikacijama, u ostalom fantastično je razigrao prije onog gola koji ih je odveo na Euro, koji je zabio Pandev. Igrač koji drži sve rekorde koje su valjda mogući šta se tiče makedonske reprezentacije, ima najviše nastupa, čak 106 puta. Bio je u dresu makedonske reprezentacije na terenu. U tih 106 nastupa postigao je 30 pogodaka, jedan jako veliki igrač, jedan odličan igrač u zalasku karijere sa 37 godina, mislim da mu ovo najbolji poklon koji je mogao dobiti za svih ovih 106 utakmica koji igrao sa reprezentacijom plasman na europsko prvenstvo. Napad je predvođen okosnicom iz Serie A, pa je tu i Ilija Nestorovski. 30-godišnjak koji je za reprezentaciju Makedonije upisao 41 nastup i pritom je upisao 8 golova i 3 asistencije. Trenutni član Udinese prije igrao u Palermu, Inter, Zaprešiću i još dosta klubova. Ako je u napadu okosnica momčadi iz Serie A, u obrani iz Hajnela. Počevši od iskusnog zadnjeg veznik 29-godišnjeg igrača Dinama Arijana Ademija, koji ima tržišnu vrijednost od 6,5 miliona eura, što nije malo za 29-godišnjaka. Klasa od igrača bez kojeg se Dinamo, a i Makedonija ne mogu zamisliti. A na stoperu je Darko Velkovski, igrač Rijeke, koji ima tržišnu vrijednost od 2 miliona eura. Jako bitna karika Rijeke obrani, pa samim time i Makedonije. Iskazao se dodatnim kvalifikacijama kada je zabio gol za pobjedu protiv Kosova.
također jedan od igrača na koje će se još dosta dugo u budućnosti moći računati. A na desnom beku, bivši brzonogi igrač Rijeke Stefan Ristovski, 28-godišnji trenutni desni bek Sportinga. Tržišna vrijednost procijenjena mu je na 3,5 miliona eura, no mislim da on je jedan od podcijenjenih bekova, koji će biti vrlo bitna karika Makedonije na europskom prvenstvu. Na europskom prvenstvu u grupi sa Austrijom, Nizozemskom i Ukrajinom. Makedonci definitivno mogu biti zadovoljni u kakvu grupu ih je ždrijeb spojio. Austrija i Ukrajina koje nisu nepobjedive nacije. Makedonija je naravno i po vrijednosti, a i po kvaliteti dosta ispod svih njih, ali kažem, nisu Ukrajina i Austrija puno više. Nizozemska je tu očito prva, to je svima jasno, Nizozemska je najjača i Nizozemska bi se trebala prošetati kroz ovu grupu, ali o tome ćemo detaljnije kada dođemo do njih. Kad sam upitao igrača Dinama Ademija kako je on zadovoljan s grupom, rekao je da je zadovoljan. Makedonija će nam itekako imati šta pokazati na nadolazećem euru. U sljedećoj epizodi penjemo se po švicarskim Alpama. Istražit ćemo u kakvom je stanju njihova reprezentacija. Donijeti vam sve važne informacije koje o njima trebate znati prije eura. Sve o Švicarcima čut ćete za točno tjedan dana.